Naši večerašnji voditelji, pjevači, članovi Band Aida, ne zaboravi me, okupljeni u toj humanitarnoj akciji, pokazali su još jednom snagu hrvatske glazbene scene. Dakle, na tom humanitarnom cilju bili su uistinu, kako se to kaže, na većini zadatka. Bili su sjajni u pomoći starim i iznemoglim osobama. Mi ćemo im još jednom zapljeskati. Oni će doći svi pred vas i još jednom ćete čuti tu prekrasnu pjesmu. Zahvalimo im, ali zahvalimo i našem dragom Osijeku i Osječanima koji su nas tako lijepo primili i bili sjajni domaćini ovogodišnjem Porinu. A sada Band Aid, ne zaboravi me. Tebi svoje srce daruje.